Znate što ja radim? Znate što radim? Ja cijelo vrijeme nečim sakrivam te rupe. Strah me kad gledam u pukotine, svašta navlačim po kući i namještaj i cvijeće, samo da ne gledam u te rupe. Evo, maknut ću zavjese, vidite, sve je popucalo. Evo, temelj je isto sav popucao. Da vidite krov. Kad je mati došla iz bolnice, vjerujte mi da 20 dana nisam oka sklopila. Evo soba. Ne znam šta bih vam rekla, ovo je jedan čovjek poklonio, ovo smo sastavili krevet, ne znam. Vi mene ne poznajete, ali ja sam toliko propala. U sve ovo vrijeme ja nisam bila ovakva, vjerujte mi, nisam ovako izgledala. To je svjedočenje iz knjige Čekaonica za drugi svijet novinara 24 sata Denisa Mahmutovića, u kojoj je 29 svjedočenja ljudi koji su nakon potresa na Baniji ostali bez domova, a u studiju je Denis. Dobrodošli kolega. Evo, uistinu potresna svjedočanstva u knjizi. Zanimljivo je kako ste zapravo razgovarali s tim ljudima. Vi ste sa njih 29 provodili po cijele dane tamo na Baniji. Kako je to izgledalo i kako ste to doživjeli? Pozdrav Ilija, hvala na pozivu. Mislim, kako se može doživjeti? I ja i kolege, i ne samo iz moje redakcije, nego i drugih, jašimo po toj nesretnoj Baniji i od potresa i prije potresa. A knjiga je nastala kao reakcija zapravo. Je li bilo gore nego što ste očekivali? To sam zapravo htio pitati. Pa je, ne možete se emocionalno ne angažirati oko toga. Znate, ono, novinarsko je pravilo da pokušavate biti donekle distancirani i objektivni, da možete sagledati sve kutove i sve englove priče. Ali ovdje jednostavno se nađete u situaciji da uđete u nečiji dom i da pričate s tom osobom. I ta osoba vas ugosti kao potpunog stranca i kad gledate kako neko tako živi svaki dan, dan za danom, odnese vas to skroz. Nevjerojatno je gledati da neko može stavljati cvijeće i navlačiti zavjese i namještaje po rupama i praviti se da rupe ne postoje, da pukotine ne postoje, da im se krov ne može svaki trenutak skroz na glavu. To je natragno. I takvi ljudi tako žive već 2,5 godine. Da. Dakle, vidjeli smo da se premijer i ministar Bačić hvale da su potrošili sva sredstva Fonda solidarnosti. Treba napomenuti, to je za obnovu javnih zgrada i infrastrukture. Ali ove kuće, to je ostalo na onih 6, čini mi se, možda je malo više. Došlo ih je više, sad se radi. Mm-hmm. Radi se i dalje i vjerojatno će se povlačiti, sasvim sigurno će se povlačiti sredstva koja su... A kako je iscrpljen fond za solidarnost, povlažit će se sredstva iz državnog proračuna, što je očekivano. Ali ono što je Plenković bio malo prije rekao, skrolajte po stranici vlade pa ćete vidjeti što sve radimo. Ja vam garantiram da svi ljudi iz ove knjige, a oni su samo mali promil ljudi koji žive na Baniji već desetljećima, jer Banija nije samo potres, Banija je katastrofa koja se odvija desetljećima, da oni ne skrolaju stranicu vlade, da oni ne prate presice i natezanje između predsjednika i premijera, nego jednostavno gledaju u te pukotine ako već nisu stavili neko cvijeće ispred njih. Jesu li uopće izgubili nadu? Očekuju li oni da će im se obnoviti kuće i u kojem roku? Pa iz onoga što sam razgovarao s njima, većina njih je odavno prekrižila ikakvu državnu pomoć ili ikakvu intervenciju u vidu doma. Većina njih smatra da neće dočekati živi obnovu. Da, je li zato naslov, a moram priznat malo i sumoran, Čekaonica za drugi svijet? Jest, to je rekao gospodin sa naslovnice i Andre Pereković, koji je pričao, on je umirovljeni profesor, koji je pričao kako je u tome kraju, kako su sela bila živa, kako su se bavili poljoprivredom, kako je bilo djece, kako je bilo svega. Sada više nema života, nema onoga što je Baniju i taj kraj činilo živim, nego sad samo čekaju zapravo da umru. Banija je sada Čekaonica za drugi svijet. Nažalost, evo, preporučujem svima, knjiga se može nabaviti i na kioscima, ili tako? Na kioscima i u knjižarama i možete se javiti u 24 sata. 24 sata, uistinu. Svjedočanstvo koje treba pročitati i osvijestiti. Često govorimo o Baniji nakon potresa, ali ovo što ste rekli, ta priča i od prije potresa, dugo se zapušta taj kraj. Idemo sad na ove aktualnosti. Evo, slušali smo gotovo sat vremena premijera Plenkovića. Vjerujem da ste čuli jučer i predsjednika Republike koji ga je optužio da pokušava na neki način izvršiti udar na ustavno-pravni poredak. Sad to premijer sve demantira. Kako komentirate ovaj odgovor premijera? Pa ovo se pretvorilo u 50 minuta...
preteriranja zapravo i pokušaja školice PR ponašanja predsjednika Milanovića. Milanović nastupa kako nastupa, već je milijun puta rečeno o tome na koji način on komunicira, kako je sirov, kakve greške radi i tako dalje. Ali ono što je sinoć napravio, bez obzira na dramatičan uvod i na izravno obraćanje preko svih televizija, je zapravo bilo nužno upozorenje. Ako Plenković tih 50 minuti pretvori u to da forsira termine kao što su poslanica sa Plesimetra, Milanovićevo prorusko ili antieuropsko ponašanje... Ili mislio da je počeo rat. Ili mislio da je počeo rat ili da je neki blagdan, to je omalovažavanje poruke koju je Milanović htio ustupiti. U Ustavu jasno stoji da predsjednik Republike i premijer u suglasnosti sa Saborom donose odluku o šefu VSOE. Mislim, nemamo se zavaravati, šef VSOE je u ovoj situaciji samo izlika da se njih dvojica opet obračunaju. Motivaciju njihovu ne želim uopće ulaziti, niti me ni najmanje ne zanima. Niti je to javnosti zapravo bitno što njih gura da se fajtaju oko toga, ali Plenković je, i vidjelo se iz više puta što je ponavljao cijeli hodogram na koji način postupaju, očito reterirao. U javnosti, u medijima se pojavljivala cijelo vrijeme teza da će se, ako se ne dogovore oko nasljednika Kindera, da će se naći nekakva verzija VD-a, vršitelja dužnosti itd. Sad o tome nema govora. Plenković izričito demantira takav termin, izričito odbacuje ikakve navode ikakvome VD-u i sada pokušava, ajmo reći, pomirljivo nastupiti govoreći da će naći neko rješenje, tehničko rješenje kako će se nastaviti nakon 10. srpnja. I znači, ovlastio, ono što je zanimljivo, ovlastio je potpredsjednika vlade Medveda. Tako. Dakle, čak i on rekao da ne znam je li upotrebio riječ ustupak, ali evo da umjesto Banožića ovlašćuje Medveda s kojim je očito Milanović spreman razgovarati, odnosno njegovi savjetnici. Pa da, zapravo, ali mislim, nejasno je, da ovakve stvari se ne smiju događati. Ovo je suludo da se predsjednik i premijer, dva vrlo, vrlo visoka stupa hrvatske vlasti, da se natežu preko presica, da šalju blesimetar poslanice, da održavaju prave presice, da uskoro će se Milanović obratiti isto u Kalni koje bit će predviđeno i obraćanje javnosti i presice, tako dalje. Možemo očekivati da će slijediti nova salva udaraca s njegove strane. Sulude da se oni natežu tako preko medija umjesto da sjednu i da se dogovore oko toga. Mislim, u Ustavu jasno piše da se njih dvojica tu moraju dogovoriti. Sjedite i dogovorite se, nemojte raditi predstavu oko toga. Jer nemojmo se zavaravati, ovo je predstava. Je li možda Plenković, kako kažete, reterirao i zbog najave Milanovića da će koristiti svoje ovlasti vrhovnog zapovjednika, te da će ljude koje bi ministar obrane imenovao kao VD ravnatelja vojne SOA-e, on umiroviti? Pa, Milanović to nije izrekao. Nije izrekao, rekao je da će Plenković koristiti, tako protumačio. Ali, mislim, jasno, da. Očito je što je zapravo time htio reći. To je vjerojatno potez sličan onome što je napravio i Mesić kad je umirovio 12. Jer onda vjerojatno nitko ne bi prihvatio, je li to funkcija? Vjerojatno je, i to je dobra strategija. Zašto bi neko prihvatio nešto kad će ga automatski smijeniti, odnosno umiroviti. Moguće, zbog toga ne želim nagađati zbog čega je Plenković reterirao. Ali zanimljiv je koncept koji Plenković nudi. Dakle, on i dalje ustraje na kandidatu Validžiću, iako je predsjednik jasno rekao da ga neće prihvatiti. Ali onda je tu taj plan B, da onda ovaj savjet za koordinaciju sigurnosno-obavještajnih agencija pronađe način, format kako bi vojna SOA mogla nastaviti funkcionirati u takozvanom hladnom pogonu. Pa da, ali smiješno je da oni koriste middlemana oko stvari koje je Ustavom jasno propisane. Imate se dogovoriti, nema tu priče. Zašto bi oni tražili nekakvog arbitra bez obzira u vidu savjeta, u vidu Medveda ili Lozančića, kad jasno Ustav propisuje da se dogovore? Mislim, zar nije dvojica stvarno ne mogu prevladati svoje ego i pa sjesti dobro, dogovoriti? Mislim, Milanović... Da budemo pošteni, Milanović je pozvao na razgovor, ali evo Plenković uvjetuje to javnom isprikom. Javnom isprikom, što je jasno, zna poznavajući Milanovića da se to nikad neće dogoditi. I on okreće priču na to da on 5 mjeseci čeka odgovor od Milanovića. Milanović mu jasno da do znanja da ne želi Validžića. Je li reteriranje ovo što je rekao danas, dakle, da je javna isprika preduvjet za fizički kontakt, ali da može dopisom komunicirati s predsjednikom? Pa mislim da jest. Mislim da čak jest. Mislim da otvara tu neki manevarski prostor da se dogovore. Jer Milanović, ponavljam, u onome, bez obzira kako to dramatično izgledalo, bez obzira na blesimetar i poslanicu i tako dalje, načelno jest u pravu. Ustav se mora poštovati. I Plenković htio ne htio, bez obzira koliko on zahtijevao ispriku ili što god izvodio sa Milanovićem, mora ispoštovati to na ovaj ili onaj način. Ako mu on nudi ustupak, nazovimo to ustupkom, tako da se oni pismeno, telefonski, kako god dogovore,
mislim da je to neki korak prema napokon konačnom dogovoru oko toga. Jer mislim da sve što to bude dalje trajalo, to je sve smiješnije i zamočno. A evo, 10. srpnja ističe mandat sadašnji vršitelju dužnosti Kinderu, pa nemaju puno vremena. Denise, kako gledate na ovu plinsku aferu, odnosno ovo što smo malo pričuli od premijera, da još čeka analizu da Ministarstvo gospodarstva radi na tome. Sjećamo se da je prije 10 mjeseci također naložio analizu da se sazna sa Škugorom o plinskoj krađi u INA-i, pa evo još je nismo doznali. Hoćemo li ovo sad čekati mjesecima? Pa, ako ćemo gledati kroz Škugora, onda vrlo vjerojatno hoćemo. Meni je zbilja nevjerojatno da prvo da pola milijarde završi na računu nekakvog penzionera iz zaleđa, iz dalmatinskog zaleđa, a drugo, ovdje imamo situaciju da imamo 3 aktera. Odnosno, imamo puno više aktera, ali 3 aktera koji bi morali nešto znati. Imamo ministra Filipovića, imamo šefa HEP-a, imamo premijera koji ništa ne znaju. Nitko ništa ne zna, nitko ništa nije vidio, niko ništa ne govori, kao ona 3 majmuna se skrivaju. Postoji sjajna scena iz filma od Scorsesea iz 90-ih, Casino, gdje Robert De Niro glumi upravitelja kazina i pokušava smijeniti jednog tipa koji je skrivio ogromni gubitak za kazino. I kad je njegov neki rođak došao posredovati, De Niro je rekao, postoje samo 2 opcije. Ili je nesposoban, ili je bio uključen u priču. Kao god okrenete, netko mora otići. Taj je morao otići i ovdje u ovoj situaciji netko mora biti odgovoran. Je li ovo što potpredsjednik vlade Butković poručuje danas na Krku, da bi na mjestu Filipovića postupio moralno, ali nije htio potvrditi da to znači podnijeti ostavku, na neki način najava što bi se moglo dogoditi? Pa mislim da je isto. Poruka je više nego jasna. Mislite da Filipović će biti bivši ministar uskoro? Ne znamo će li biti bivši, ali netko će biti bivši, sasvim sigurno. Mm-hmm. Ako su već njega izrijekom počeli spominjati, to Oleg Butković, koji je koliko već on je dinosaur u valjda svakoj vladi, da. Ako tako govori, onda očito ima nekakvu sigurnost i nekakve informacije. Mislite da ne bi solirao bez Plenkovića s takvom procjenom? Mislim da ne. Da, a sama priča, što kažete na samu tu aferu, dakle, da se u bescjenje prodavao plin koji... Se opet prodavao po višim cijenama. I kojeg je možda INA opet kupovala natrag. I kojeg je možda INA opet kupila natrag. Uopće, to je nevjerojatno. To je kao ona slika onoga produžnog kabela koji je uštekan sam u sebe. S tim da mi gubimo tu. To se sve financira iz džepova poreznih obveznika. U redu, ta uredba je bila ispravna kad nismo znali hoće nas čekat zima, hoćemo li ostati bez energenata, hoćemo li ostati bez plina. Ali ta uredba se produžila. Da, ali HEP tvrdi da su upozoravali ministra na to, a on se oglušio. Opet se vraćamo na ona 3 majmuna. Niko ništa ne zna, niko ništa ne govori, niko ništa ne priča. Ne vidi. Medijski, kako vam se čini ova strategija vlade i HDZ-a? Dakle, prva reakcija i glasnogovornika vlade bila je napad na Most umjesto da govori o meritumu. Nazvao ih je wannabe DORH-om. A Majda Burić jučer zločestim, zlim ljudima. Ona je bila spektakularna. Ono što je vaš kolega Stojanac izveo sa njom, to je textbook primjer kako treba razgovarati s takvim ljudima. Znači, on je uporno pitao o HEP-u, ona je uporno govorila o Mostu. Nešto slično kao što je govorio puno sofisticiranije gospodin Milić, ali to je očito skretanje pozornosti. Stavljanje strome na čovjeka od slame kojega se napada umjesto da se adresira pravi problem. A pravi problem je u tome da su se gubili novci. Ogromni novci, milijuni. Stvari koje su kupovane za 47 eura su se prodavali za 1 cent i onda će se opet kupovati za 10 eura. To je suludo. Imamo, evo, 5. tjedan upravo završava štrajka pravosudnih službenika. Premijer ne popušta, očito je, ali ne popuštaju ni štrajkaši. Ući ćemo i u 6. tjedan. Teško je uopće znati razmjere i posljedice štrajka koji toliko dugo traje i koliko blokira. Na to je upozorio i predsjednik Vrhovnog suda, no ni to nije utjecalo na premijera. Kako to komentirate? Stvarno ne znam, to je gordijski čvor koji će se mora presjeći na ovaj ili onaj način, jer sada se ovim pati cijelo pravosuđe. Mm-hmm. Meni čak donekle to i odgovara zato što ne moram ići na ročišta zbog tužbi, ali... Imate puno, a? 6 za sad, ja mislim. Ali mora se riješiti. Na ovaj ili onaj način se mora riješiti zato što se stvorila ogromna kožnica koja će se kasnije, samo će se sukcesivno dodavati, to će se produžiti i onda će nam pravosuđe koje je ovako onako na vješalima zbog toga što je sporo, neučinkovito i što ima problema iznutra i izvana, će se sada opet pretvoriti u još veću gvalju.
Evo, premijer je na ovoj presici još jednom optužio da je Milanović šef oporbe, da je pokušava okupiti od lijeva do desna oporbu samo da bi njega srušio. Pa kakva nam je oporba zapravo? Kako gledate i na ove najnovije odnose Možemo i SDP-a, ali i na sukobe na desnici koju isto vidimo? Pa, ovako, što se tiče Možemo i njihove odluke da neće izaći sa SDP-om, ja čak podržavam tu odluku. Bez obzira što to uvjetno rečeno značilo sigurno pobjedu Plenkovića na sljedećim izborima, kako se to interpretira u nekim kalkulacijama, ja mislim da je to dobar potez zato što jednostavno moraju pokazati čega su sazdani. Uh-huh. Ili će dobiti sami, ili će izgubiti sami, ali će bar izaći sami i mislim da time honoriraju birače kojima pokazuju u redu, nećemo u koaliciju, nećemo ići u kalkulaciju, idemo sami pa ćemo vidjeti čega smo napravljeni. Nešto slično što su napravili Puljak i Centar u Splitu na ponovljenim izborima. To je okej. Okay. A ovo što se tiče sukoba na desnici zapravo nikad nije dosadno. To je, ima toliko frakcija čudesnih pojedinaca koji se tuku za svaku prevlast, za oko svake sitnice i na kraju se slomene na najvećoj gluposti. Ali sad je glavni sukob, koliko možemo vidjeti zadnjih mjeseci, između Mosta i Domovinskog pokreta. Tako je. Odnosno, Domovinski pokret je pozivao Most u koaliciju, ali ovi ne žele ni čuti i optužuju ih za niz napada. Tako. Na Most. Ispod pojasa, ono što bi se reklo. Tako je, tako je. S druge strane, Most istupa sa informacijama o pojedincima, o tvrtkama, mm-hmm, koji očito ne odgovaraju da se istupa u Domovinskom pokretu. Tako da taj rat se stalno nastavlja. Pokušavaju pretvoriti Most u... S jedne strane, Plenković napada Most zato što je oporba. S druge strane, Domovinski pokret pokušava Most srozati kao nekakvog nevidljivog pomagača trenutnoj vladi, što zapravo nema smisla ni s jedne ni sa druge strane. Da, bilo je fenomenalno jučer čuti predsjednika Domovinskog pokreta Ivana Penavu, koji komentirajući ovu aferu s plinom napada Most zbog tvrdnji da je PPD to kupio i pitao ih ima li dokaza. Tako je, tako je. Čak zapravo hvaleći poslovanje. Ali to mu nije prvi put. To mu nije prvi put, da. Da. Da, dosta zanimljivo. Što vi očekujete, kakva bi mogla biti predizborna kampanja onda? Prljava do bole. Biće nevjerojatno prljava. Isplivaće stvari koje do sad nismo znali. Što je očekivano zapravo u svakoj predizbornoj kampanji, jer uvijek neko posluži sa strane da mu se servira. Ali sudeći prema sadašnjim događajima, prema sadašnjoj retorici i načinu na kako se politički protivnici međusobno uhode, kad dođe ta super izborna godina, to će biti potpuni kaos. Mislim, ja se osobno tome privatno veselim jer volim kad se međusobno kolju, ali to će biti kaos, to će biti prljavo grublje na sve strane. Može li Plenković, s obzirom na ankete, mirno čekati tu super izbornu godinu? Jer evo, afere, svako malo neka iskoči, ali HDZ-ov rejting postoja. Ha, gledajte, on je sam danas malo prije rekao da je on 7 godina premijer. U tih 7 godina mi nemamo dovoljno vremena, niti vi imate dovoljno struje u ovome studiju da napravimo sve HDZ-ove afere, ali eto, 7 godina je 7 godina. Mislim da se on može zavaliti. Vidite li ikakvu mogućnost, dakle, da oporba ga ugrozi? Pa, ima još godina dana do izbora. Ima još godina dana, nisam siguran, ali za te stvari bi trebalo prevladati vlastiti ego, trebalo bi sklopiti, uh-huh, ogromnu široku koaliciju između ljudi koji su zasebni, prgavi karakteri, što nisam siguran da će se dogoditi. I na kraju, kolega Mahmutoviću, dosta ste i vi doprinijeli otkrivanju afera i u ovoj vladi. Ima li neka priča koju ćemo uskoro saznati? Što istražujete? Pomalo. Pa radim na nečemu malo većemu, ali pomalo. Pomalo, ne želim sad ništa otkrivati. Da. Ali zapravo će se svest na to da će vrlo vjerojatno opet biti opravdanja. Nisam znao, nisam vidio, nisam čuo. Eto, to će se sigurno dogoditi. Dakle, vezano je za vladu? Pomalo. Pomalo. Dobro, pratit ćemo. Pratit ćemo, pa možda ne bude samo 20 bivših ministara. Evo kako je krenulo. Čini se da je Filipović na dobrom putu da postane 21. Blackjack, da. Hvala najljepša. Hvala vama.